Ja sam Simona Antonović I vizažistica sam I u žiriju sam Cosmopolitan Beauty Awards 2019. Manje je više. Najgori beauty savjet koji sam nikad dobila je da se stavlja crveni ruž na podočnik. Čarobni proizvod, joj, da, to bi bio ona kist koji napravi make-up na licu, odmah. To je bio pen stick Max Factor. Prilikom asistiranja, dugogodišnjeg asistiranja u Parizu, McBride I Peter Phillipsu sam naučila ziljardu genijalnih trikova, savjeta I tehnika nanošenja šminke. Ne znam da li mogu sad jedan osobito izdvojiti jer je bilo stvarno milijardu svega. Često ljudi misle da se korektor stavlja prije pudera. Evo. Ne znam jesam ja to izmislila, ali to mi je nisam nigdje ništa pročitala vezano za to, jednostavno sam automatski stavljala korektor na puder, ne prije pudera jer je logičnije, naravno, ljepše se zblenda. Bezbroj ih je bio, ne znam, moram se sjetiti, da se sjetim nečega. Je li ljeto ili zima? Ako je ljeto, onda zaštitni faktor, SPF, zimi... puder za lice. Onaj koji je izmislio tekući puder, kremu boji, CC kremu, toniranu kremaći puder, bi trebao dobiti nagradu za prekrivanje, genijalno prekrivanje kože. Ajoj, Isuse. Grozne sam odluke donosila u pubertetu, od crne, plave I ne znam koje crvene boje kose, raznih frizura koje mi nijedna nije pristala. To su sve grozne beauty odluke koje sam donijela. Idoli ljepote, Cat Blanchette, nju obožavam, ona mi je najljepša glumica na svijetu, zato što se može transformirati u bilo što I uvijek je prekrasna. Trajni make-up, obrva, definitivno. To ne valja, to ne izgleda dobro. Pa uvijek sa sobom imam ruž. Ili neki nude, uglavnom neki nude, da, volim ovako boje mesa I